Novogodišnje praznike sa najstrpljenjem iščekuju sve generacije. Paketići su sastavni dio dječije radosti koji u ovom dijelu godine čekaju i kada će doći Djed Mraz i donijeti poklone kao nagradu jer su bili dobri tokom godine. Tako je i danas prostor naše medijske kuće bio ispunjen veseljem, dobrom energijom i dječijim pjesmicama koje su nam poklonili upravo mališani naših uposlenika. Menadžment radiotelevizije Lukavac obezbijedio je podjelu paketića za naše najmlađe članove, a to su Vedad i Nejla, Esma, Daris i Demir i maleni Kenan. Mi se cijelu ovu godinu družimo sa našim mališanima, našim lukavčanima, jer smo organizovali dvije sjajne manifestacije u susret proljeću i osmih se vratio u grad, a kraj godine iskoristili smo i za druženje sa onima koji su, da kažem, ipak malo više naši, a to su mališani naših uposlenika. Danas ih je bilo četvero, mi imamo još dva dječaka, ukupno 6 djece do 10 godina. Sa njima smo se lijepo družili, Djeda Mraz ih je posjetio, darovo ih paketićima, obzirom da smo saznali da su oni slušali. Neki od njih vjeruju Djeda Mraza, neki ne, ali on ipak bio velikodušan pa im je dodijelio paketiće. Ovo je lijep način da zaokružimo jednu uspješnu godinu, da se sa osmjesima na licima, sa lijepom i pozitivnom energijom pripremamo za novu 2024. godinu u kojoj pripremamo puno sadržaja, puno događaja, puno toga lijepog za našu djecu, ali i odrasle. Kao što je i direktorica najavila, u narednoj godini mnogo lijepih stvari i lijepih priča pripremamo kako za najmlađe, tako i za ostale gledaoce i pratitelje našeg sadržaja. U nastavku vam donosimo dio atmosfere koja je vladala danas u radioteleviziji Lukavac. Djeca su zaista nešto posebno i oni su ukras svijeta. Djeda Mraze, Djeda Mraze, ne skreći sa staze, ne okledaj, ne dremaj, već poklone spremaj. Svako jutro, svako slovo, nova staza, putu novo, jer u srcu ima mjesta za još bezbroj takvih cesta, a kad stigneš tu gdje piše, nema dalje, nema više, moraš samo znati riječi i u drugu stazu preći. Gle na jelki nadpis jaj, sretna nova. Gle na jelki nadpis jaj, sretna nova godina. Ima takva staza jedna, za 52 tjedna, 7 puta množiš dane, sve na takvu stazu stane. Staza ima jednu jesen i proljeće jednu ima i još ima jedno ljeto, a na kraju staze zima. Gle na jelki nadpis jaj, sretna nova. Gle na jelki nadpis jaj, sretna nova godina. Dobro veseba ki se prosarate mama, pitam kako si, bude sama, ti je ne uma, te grava, tebi dosa, te ne sama. Dobro večer, bakice. Pošalavim mama, da ti pitan kako si, da ne budi sama. Kako ti ima, boli ti glava, ja sam te došla
tebi sama. Sretna svima nova godina.